Dakle, gospodarstvo naše zemlje je nakon ulaska u EU integracije jako pogođeno i odlivom praktički radne snage. Hrvatska je posljednjih godina, a to je jako izraženo od covida pa dalje, jako je izložena ovisnosti o migrantskoj radnoj snazi. Nedavno smo promijenili zakonodavni okvir za reguliranje rada državljana trećih zemalja koji je prethodno bio krut i restriktivan. Liberalizirali smo ga i to je dobro. Međutim, zemlji još uvijek nedostaje dosljedna imigracijska politika usmjerena prema budućnosti koja bi imigraciju radne snage percipirala kao priliku za gospodarski i društveni razvoj. Da je taj nedostatak dosljedne imigracijske politike vidljiv svjedoči i podatak da u ovoj godini ćemo izdati na primjer oko 150.000 radnih dozvola za rad i boravak, a pri tome ćemo nekih 50% tih dozvola poništiti. Jasno da svaki radnik praktički može ostvariti pravo na više dozvola, ali ono što mene zanima i mislim što zanima i našu javnost, to je tko kontrolira što se događa s tim radnicima od momenta kad se evidentiraju u MUP-u i prijave smještaj. Tko kontrolira u kakvim uvjetima su ti ljudi smješteni, kako se poštivaju na kraju krajeva njihova radna prava, kako se poštiva Zakon o radu, jel? Gdje su smješteni, te kako nastaju golemi nerazmjeri u broju izdanih i poništenih dozvola. Hvala lijepa. Izvolite odgovor predsjedniče Vlade. Hvala lijepa poštovani zastupniče Vidović. Ja sam isto shvatio da ćete pitati mene, a ne Božinovića, ali da sam znao bio bi mu rekao da ostane pa da on malo preuzme teret jer ovo u zadnje vrijeme samo mene ste se uhvatili. Jedino je gospođa Vukovac pitala ministricu Vučković, ali dobro, mislim na oporbena pitanja. Ali nije problem. Točno je, da, imamo problem sa tržištem rada, nedovoljno radne snage, osobito u intenzivnim mjesecima turističke sezone u pojedinim granama gospodarstva. Je li to građevinarstvo, jesu to uslužne djelatnosti, je li to turizam, s njima povezane djelatnosti, promet, sve su to ona područja ekonomije gdje hrvatski radnici nisu dovoljni. Nama se dogodilo ono što se dogodilo svim zemljama srednje i istočne Europe, ušli smo u EU, iskoristili jednu od 4 slobode koju smo htjeli, dakle još jednom ponavljam, mi od '90. želimo ući u EU, pa onda koristiti one neke temeljna načela koja tamo postoje, a to je sloboda kretanja radnika. Sloboda kretanja radnika je za jedan dio naših ljudi podrazumijeva da će iskoristiti tu prigodu i jedan dio svoje poslovne karijere provesti u nekoj drugoj članici EU, a zato što više nemaju ograničenja, niti kvota, niti radnih dozvola, a priznaju im se kvalifikacije. Formula 2, 2 godine plus 3 godine plus 2 godine je istekla prije više od 3,5 godine i tu je situacija takva kakva je. Jednaka situacija koju su imali Poljaci, Česi, Mađari, Slovenci, Bugari, Rumunji, svi. I svima se dogodilo isto. Nama se čak u brojevima to dogodilo možda i manje nego drugima, to je sve skupa oko 230.000 ljudi koji su potražili da jedan dio svog poslovnoga vijeka provedu u nekoj članici Unije. To je to. To je sve što se dogodilo, ostali nedostatak stanovništva je zbog negativnog prirodnog priraštaja. E sad, mi dio toga moramo nadomjestiti, pa onda to radimo tako da ako je ovaj naš tradicionalni bazen, a recimo da je tradicionalni bazen prvi Hrvati u BiH koji praktički svi imaju hrvatske dokumente i imaju tretman kao naši državljani kad dođu u Hrvatsku, ili je to bazen zemalja u našem neposrednom susjedstvu, dakle recimo to tako prostor jugoistoka Europe, pa ako se to iscrpi onda idemo dalje. Imamo situaciju da je u zadnjih nekoliko godina na našem tržištu rada vidljiv veći broj dolazaka ljudi recimo sa azijskoga kontinenta. Ja imam ovdje podatke, '21. 82.004 dozvole, '21. 82.004, '22. 124.121, a do 30. rujna ove godine 133.014 dozvola za boravak i rad. I to su realnosti. I da nam nije bilo toga mi bi imali problem u obnovi, u građevini bez ikakve dileme, a da nam nije bilo toga evo imat ćemo u petak u Rovinju u okviru Dana hrvatskoga turizma sektorski sastanak sa
cijelim turističkim sektorom. Zadnji put smo se sastali u Opatiji krajem srpnja. Mi bi teško bili servisirali cijelu turističku sezonu koja je bila najbolja. Dakle, to su naše realnosti. Što se tiče imigracijske politike, Vlada je osnovala jednu radnu skupinu na čijem čelu je Božinović, pa vjerujem da ste ga radi toga to htjeli pitati, koja radi na dugoročnoj strategiji imigracijske politike koja nam je nužna. Tu jednostavno moramo napraviti strukturu, filtere da znamo tko, kada, kako i za koje vrste poslova. I to je ono na čemu Vlada radi i o čemu ćemo govoriti u godinama koje su pred nama. Dakle, ovo je ta situacija u kojoj smo sada. Radimo ono što i drugi i servisiramo potrebe našega tržišta rada sa učinkovitijim i brzim izdavanjem dozvola, a Državni inspektorat je taj koji mora kontrolirati sve ovo što se tiče prava stranih radnika koji dolaze u Hrvatsku. Sutra je na Vladi jedna točka s kojom ćete biti zadovoljni. Izvolite očitovanje, zastupniče Vidović. Evo, zahvaljujem na odgovoru. A možda sad iz odgovora postane svima jasno zašto sam želio pitati gospodina Božinovića. Došlo je negdje do gluvih telefona, očito. Dakle, ovako, kada govorimo o radnicima koji dolaze iz zemalja Azije, a takvih je sve više kod nas, onda imamo situaciju da se već u pojedinim hrvatskim tiskovinama, ali ozbiljnim tiskovinama, ne, dakle mainstream štampi, su se pojavili već natpisi da praktički agencije koje rade u tim zemljama, a koje dovode radnike tu, da praktički trguju sa njihovim statusom na način ili ćete dati 10.000 i dobit ćete schengensku vizu i sve ostalo, pa ćete moći putovati svud po Europi, ili ćete ići na 5.000 eura pa ćete se onda praktički bit ćete u kategoriji ilegalnih migranata. Dakle, to je javno objavljeno, ja vam govorim ono što je javno objavljeno. Jasno da se to tiče usko sigurnosti, da se tiče sigurnosti naših građana, na kraju krajeva se tiče i sigurnosti EU. Drugi dio priče je da imamo situacije, što je isto tako objavljeno manje-više u medijima, da iz objekta otprilike 100-150 kvadrata izlazi 60 ili 70 ljudi i ulazi u njega svaki dan, istih ljudi. Zbog toga vas pitam i zbog toga mislim da je važno da se točno utvrdi zbog čega se poništavaju radne dozvole kad se jednom dobiju, da se točno utvrdi kako dolazi do praktički izmjene radnika između poslodavaca kad su već jednom u Hrvatskoj i da se to strogo kontrolira. Ovo je i za gospodina Piletića također, za ministra rada također tema. Prema tome, evo, to je to što vam imao reći i zadovoljan sam sa vašim odgovorom. Za divno čudo.